Što si, ako se usporediš sa svemirom? Samo jedna zvijezda u čitavom sazvježđu. I bez tih jedinki zvijezda sazvježđe ne bi postojalo. Ako se neprestano trudiš nekome dokazati svoju vrijednost, već si ju zaboravio. Uvijek će postojati netko tko ne vidi tvoju vrijednost. Nemoj dozvoliti da to budeš ti. Želiš li uvidjeti vlastitu vrijednost, prestani drugim ljudima davati kalkulator. Jednom kad naučiš biti sretan, bez obzira na okolnosti života, nećeš tolerirati biti u blizini ljudi zbog kojih se osjećaš išta manje. Život nije lak, nikome od nas. Ali što od toga? Imaj ustrajanost i povjerenje u sebe. Vjeruj da si za nešto nadaren i da se to bez obzira na cijenu može postići. Biti svoj u svijetu koji neprestano od tebe pokušava napraviti nešto što nisi, najveće je postignuće. Ti si ono što vjeruješ da jesi. Vjeruj u sebe. Imaj vjere u svoje sposobnosti.